Jeste li se ikada zapitali što to pametni muškarci rade drugačije kada su u pitanju odnosi s ženama? U današnjem videu otkrivamo 7 ključnih stvari koje nikada ne rade, a koje mogu potpuno promijeniti vašu perspektivu na veze. Pridružite nam se dok istražujemo tajne uspješnih odnosa i saznajte kako i vi možete izgraditi snažniju i sretniju vezu. Kada govorimo o uspješnim vezama, pametni muškarci su oni koji razumiju da postoje određene stvari koje jednostavno ne rade kada su u pitanju žene. Ovi muškarci znaju da je temelj svake kvalitetne veze poštovanje, komunikacija i međusobno razumijevanje. Razmotrimo detaljno 7 ključnih stvari koje pametni muškarci izbjegavaju kako bi njihove veze ostale zdrave i uspješne. Pametni muškarci nikada ne podcjenjuju važnost otvorene komunikacije sa svojim partnerkama. Oni razumiju da je komunikacija kamen temeljac svake veze i da problemi često nastaju zbog nesporazuma. Umjesto da pretpostavljaju kako se njihova partnerka osjeća ili što misli, oni se trude da je saslušaju i razumiju. Tako stvaraju prostor za iskren dijalog u kojem se obje strane mogu izraziti bez straha od osude. Jedna od ključnih stvari koju pametni muškarci nikada ne rade jest kontrolisanje ili dominacija nad partnerkom. Oni znaju da je zdrava veza ona u kojoj oba partnera imaju jednak glas i slobodu da donose odluke. Umjesto da kontroliraju, oni podržavaju i potiču svoju partnerku da slijedi svoje snove i interese. Na taj način, veza postaje prostor za osobni rast i razvoj gdje oba partnera mogu napredovati zajedno. Ljubomora i posesivnost također su emocije koje pametni muškarci izbjegavaju. Oni su svjesni da ljubomora često proizlazi iz nesigurnosti i nedostatka povjerenja, te da može uništiti odnos. Umjesto da budu ljubomorni, oni grade povjerenje kroz iskrene razgovore i djela koja pokazuju pouzdanost. Oni cijene individualnost svoje partnerke i potiču je da održava svoje prijateljstva i aktivnosti izvan veze. Kritiziranje i omalovažavanje nikada nije dio repertoara pametnih muškaraca. Umjesto da kritiziraju, oni nude konstruktivnu povratnu informaciju i uvijek nastoje motivirati i podržati svoju partnerku. Oni su svjesni da riječi mogu ostaviti dubok trag i stoga biraju riječi pažljivo kako bi izgradili, a ne srušili samopouzdanje svog partnera. Pametni muškarci također nikada ne zaboravljaju važnost izražavanja zahvalnosti i uvažavanja. Oni znaju da je lako uzeti nekoga zdravo za gotovo, ali da iskazivanje zahvalnosti može imati velik utjecaj na dugovječnost veze. Bilo da je to kroz male geste ili riječi priznanja, oni redovito pokazuju koliko cijene svoju partnerku i sve što ona čini. Još jedna stvar koju pametni muškarci nikada ne rade jest zanemarivanje emocionalnih potreba svoje partnerke. Oni razumiju da emocionalna bliskost i povezanost zahtijevaju trud i da su presudne za uspjeh veze. Pametni muškarci posvećuju vrijeme razumijevanju emocija svoje partnerke, pružajući joj podršku i ljubav kada je to najpotrebnije. Konačno, pametni muškarci nikada ne stavljaju karijeru ili druge interese ispred svoje veze. Oni znaju da balansiranje između posla i privatnog života zahtijeva trud, ali su svjesni da je njihova veza jednako važna. Pametni muškarci rade na uspostavljanju ravnoteže koja omogućava da i oni i njihova partnerka budu zadovoljni i ispunjeni. Ukratko, pametni muškarci razumiju da su ljubav i poštovanje osnovne komponente svake uspješne veze. Oni ne traže dominaciju ili kontrolu, već stvaraju okruženje u kojem obje strane mogu rasti i razvijati se. Kroz otvorenu komunikaciju, izbjegavanje ljubomore, izražavanje zahvalnosti i posvećivanje pažnje emocionalnim potrebama, pametni muškarci grade odnose koji su snažni i trajni. Nadam se da vam je ovaj video pomogao da razumijete šta razlikuje pametne muškarce u vezama i kako te kvalitete možete primijeniti u vlastitom životu. Ako imate bilo kakva pitanja ili želite podijeliti svoja iskustva, slobodno ostavite komentar ispod. Hvala što ste gledali.